Iako su vodostaj Drave i Dunava u opadanju, niske temperature koje su nas pratile sve do ovog tjedna onemogućile su razvoj ličinki komaraca na površinama koje su pod vodom. Stoga se s tretmanima još uvijek neće započinjati. Iako je poznato kako 90% komaraca u Osijek dolijeće s područja Baranje, čini se kako ni ove godine okolne općine neće se uključiti u borbu, usprkos pozivu osječkog gradonačelnika, ali i župana Osječko-baranjskog. Poziv na suradnju uporno odbija i Županijski zavod za javno zdravstvo, koji bi trebao dostaviti podatke o planu dezinsekcijskih tretmana, ali i procjene rizika pojave Zika virusa i virusa zapadnog Nila na području grada i županije, te mogućnost pojave i brojnost komaraca koji potencijalno prenose te bolesti. Iz stožera nam kažu kako su o tome obavijestili nadležno ministarstvo, kao i Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Konačno stabilizirane vremenske prilike trebale bi omogućiti da proljetna sjetva uskoro započne, no poljoprivrednici muku muče s nabavkom repromaterijala jer zbog zakašnjele isplate poticaja nemaju dovoljno novaca, istaknuto je na sastanku u Gospodarskoj komori Županijskoj komori Osijek, gdje je proljetna sjetva bila glavna tema. Zamjenik ministra poljoprivrede Tugomir Majdak dodao je kako će poticaj biti isplaćeni i to na razini od 2,8 milijardi kuna. Majdak dodaje i kako je poljoprivreda jedan od prioriteta ove vlade, jer je proračun za poljoprivredu povećan za čak 200 milijuna kuna, te iznosi 6,73 milijarde kuna. Inače, ove godine plan proljetne sjetve obuhvatio je 1500 hektara poljoprivrednog zemljišta manje u odnosu na godinu ranije, te će ukupno biti zasijano 136 tisuća i 500 hektara. Bavljanje poljoprivredom, posebice za velike igrače na tržištu, u današnje vrijeme puno više od tek puke obrade tla, pa i kod nas sve više maha uzima takozvana precizna poljoprivreda. U jednoj velikoj domaćoj tvrtki primjenjuju je još od 2009. godine. Posljednja novost je dron koji u samo jednom danu može snimiti 4000 hektara obradive površine i pružiti podatke koji igraju veliku ulogu u postupku mineralne gnojidbe tla. Snimljeni podaci o primjerice nadmorskoj visini, prirodnoj obogaćenosti i vrsti tla na pojedinoj tabli unose se u računalo koje se koristi u traktorima te regulira koliko će se gnojiva ispuštati praktički na svakom centimetru obradive površine. To dovodi ne samo do ujednačenog uroda, već i do 30% ušteda u postupku mineralne gnojidbe. Tek kad odeš iz grada vidiš koliko je lijep i koliko ti nedostaje, kaže Ljiljana Laum, osnivačica Facebook stranice Prijatelju o Osijeku. Upravo iz nostalgije, sjećanja i ljubavi nastala je priča koja danas okuplja preko 11.000 virtualnih prijatelja, koji svakodnevno objavljuju svoj pogled na Osijek kroz fotografije današnjih, ali i povijesnih vizura. Posjete su najvećim dijelom s područja grada, ali i veliki dio Facebookovaca rasutih po cijelom svijetu zainteresirano prati ovu stranicu. Osim same aktivnosti na društvenim mrežama, zaljubljenici u svoj grad već su organizirali nekoliko izložbi, tiskaju kalendare i promiču aktivan život u jedinstvu s urbanom okolinom i parkovima po kojima je Osijek poznat, a spojili su davno izgubljene prijatelje i poznanike koji su se prepoznali na objavljenim fotografijama. Susretom protiv Valpovke, člana prve županijske nogometne lige Osječko-baranjske, koji je započeo u 16 sati, javnosti će se predstaviti B momčad nogometnog kluba Osijek. Iako je o osnivanju B momčadi bilo govora i ranije, s dolaskom nove uprave i stabiliziranjem klubskih financija, to je konačno i ostvareno. Okosnicu B momčadi, koja bi od sljedeće sezone trebala nastupati u trećeligaškom natjecanju, činit će spoj mladosti i iskustva. Najboljim juniorima koji kucaju na vrata prve momčadi, struka na čelu s trenerom Tomislavom Steinbrücknerom priključit će i iskusnije igrače, rekonvalescente, te igrače koji hvataju natjecateljsku formu, pa će već u današnjoj utakmici za nogometni klub Osijek B nastupiti povratnik u gradski vrt Mislav Leko i oporavljenik od ozljede Tomislav Radotić. Prva ekipa svoje će pak natjecanje nakon reprezentativne stanke nastaviti u nedjelju u Zagrebu, gdje je na Maksimiru očekuje susret protiv vodećeg Dinama. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme, diljem zemlje će biti vjetrovito, u kontinentalnoj Hrvatskoj će puhati umjeren, povremeno i jak vjetar, jutro će diljem zemlje biti ugodno s temperaturama zraka od 7 do 11 stupnjeva u kopnenim predjelima, u najtopljem dijelu dana istočna Slavonija mogla bi imati i do 23 stupnja Celzijeva.